Ako se želite povezati s još jednim djetetom ili se povezati sa istim djetetom koje je prešlo u drugi razred, idete na Google tražilicu, upišete klasdoja.com, kliknite na ovu karticu prijavi se i uđite kao roditelj. Naravno, morate upisati svoje korisničke podatke, dakle svoju mail adresu i lozinku koju ste kreirali za klasdoja račun i kliknete prijavi se. Sada ulazite u svoj roditeljski prostor klasdoja i s lijeve strane vam se pojavljuje ime i avatar djeteta s kojim ste već povezani. To dijete je sada možda prešlo u viši neki razred pa se želite povezati ponovno u novo otvorenom razredu ili dodati još drugo dijete. Ako želite to napraviti, kliknete ovdje na plavi plus i možete to napraviti na dva načina. Prvi način je ako dodate kod koji ste dobili od svoje učiteljice ili učitelja, znači sastoji se od kombinacije velikih slova i brojki i počinje velikim slovom P. Ili se možete povezati putem učitelja ili učiteljice svog djeteta, klikom na ovu drugu karticu, u tražilicu upišite puni naziv naše škole, obavezno odaberite Palinovečku 42, i sada ovdje možete tražiti imenom ili listati učitelje iz naše škole. Odaberite učitelja ili učiteljicu i upišete ime i prezime svog djeteta i zatim će ova kartica pošalji zahtjev postati aktivna. Kada ju kliknete, vašem učitelju odnosno učiteljici doći će obavijest da se vi želite povezati sa svojim djetetom, nekim drugim djetetom ili istim djetetom u drugom razredu.